U večernjim satima u centru Banovića bačena je eksplozivna naprava. U 20 sati 45 minuta policijska stanica Banović je zaprimila prijavu NN ženske osobe da je u ulici Alije Bečića bačena eksplozivna naprava na ugostiteljski objekat. Izlaskom na lice mjesta potvrđeni su navodi prijave i došlo do oštećenja stakla na ugostiteljskom objektu. Tom prilikom dva lica se zadobila povreda. U sinoćnoj eksploziji povrijeđeni su 23-godišnjak iz Podgorja i 25-godišnjak iz Banovića. U službu hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Banović su primljene dvije mlađe osobe, muškarci, mladići, jedan je od 25 i jedan od 23 godine, sa povredama na desnoj strani vrata, jedna razderna rana. Taj povrijeđeni je zbrinut u našoj službi hitne medicinske pomoći, rana je ušivena i vraćen je pacijent kući. Drugi pacijent je imao povredu uha i upućen je na klinički centar. Kako doznajemo, u MUP-u Tuzlanskog kantona povrijeđeni koji je upućen na liječenje u UKC Tuzla odbio je to i učiniti. Eksplozija je uznemirila građane jer je riječ o objektu u kojem se okuplja veliki broj mladih. U trenutku eksplozije bio sam na spratu, samo sam osjetio jako detonaciju, više ništa nisam osjetio. Izašao se napolje, nije bilo nigdje niko. Ja kao predsjedavajući općinskog vijeća pozivam na jednu potpunu smirenost i naravno apelujem da se što prije nađe onaj ko je to uradio. Vjerujem da će organi koji se bave policijske strukture, prije svega i tužilaštvo naravno, preuzeti određene aktivnosti koje će ići u tom smjeru. Kako bi utvrdili vrstu eksplozivne naprave kao i okolnosti samog događaja, inspektori krim policije MUP-a Tuzlanskog kantona danas su nastavili sa uviđajem.